Mario, tri puta divna, neka naše srce bude tvoje svetište. Poštovani slušatelji Radio Marije, upravo slijedi emisija Kraljice šalji nas od srca do srca. Emisija koja govori o pokretu Gospe hodočasnice Šenštatske. Majka, tri puta divna kraljica i pobjednica, poziva nas da je molimo da odgaja našu djecu, da ih oblikuje u ono što je Bog u njima zasnovao. Urastajmo u Mariju, dopustimo da Majka Božja sve čini dok tri srca ne zakucaju zajedno kao jedno, ono Majke Božje, njezina sina i naše. Srce Majke Božje je tu gdje je srce njezina sina. Ako sva naša dobra, materijalna i duhovna, predamo tri puta divnoj majci, ako joj ispostavimo bjanko punomoć, da ona napiše svoje želje, tada ona nas i naša srca uvlači u srce svoga sina. Majka Božja može za svoga sina učiniti sve, ali treba našu pomoć da bi spašavala duše. Naše srce, tvoje svetište. Hvaljen Isus i Marija, poštovani slušatelji Radio Marije. Srce mi je opet radosno, jer sam nakon dva mjeseca ponovo u studiju Radio Marije. Ponovo sam u emisiji Kraljice šalje nas od srca do srca i ponovo sam s vama, dragi slušatelji Radio Marije. Kada je počela pandemija i škole se zatvorile, tako smo zatvorili studio za što manji kontakt i da što manje ljudi dolazi, pa mi urednici smo pušteni da malo budemo u korizmi, da malo u tišini svoje karantene i samoizolacije razmatramo o svemu ovome što nam se događa. Evo, Bogu hvala, opet sam sa vama ovdje i srce mi je radosno. I baš da smo se vratili u svibnju, u Marijinom mjesecu, upravo su svibanjske pobožnosti, život se ponovo vraća u naše crkve
i ljudi sve više dolazi na svetu misu i ljudi sve više spoznavaju dubinu svete mise. Kada smo izgubili i zatvorila nam se vrata crkava i nismo mogli na svetu misu, tek smo tada počeli razmišljati o svetoj misi na ispravan način. Tek smo tada vidjeli što smo izgubili živog Isusa. Mnogi govore imamo online misu, naravno, ali to ne može zamijeniti onaj trenutak kada primimo tijelo Kristovo. Bogu hvala, još jednom kažem, Bogu hvala na našem biskupu Ratku Periću, koji je imao hrabrosti biti dobri pastir. Ovih dana čitamo u crkvi baš to čitanje, gdje kaže da se dobri pastir brine za svoje ovce. Gospodine, blagoslovi ga 1000 puta više od nas. Baš živi ono geslo svoga biskupstva. Kroz velike nam je nevolje u kraljevstvo Božije. Gospodine, hvala ti na njemu, jer nam je svojom mudrošću i pronicljivošću ostavio da nam crkve budu otvorene, da poštivamo sve zakone civilne zaštite i kao što kaže, kad oni 10 preteknu one, nek oni ostanu vani. Hvala našim župnicima što su se pobrinuli da vanjski dio crkve ima razglas i da se može sveta misa slušati vani u sve mjere socijalne distance. Ali hvala i narodu koji je spoznao blagoslov onoga što ima i znao je to čuvati i poštivati mjere. Danas ćemo malo govoriti iz propovjedi o Majici Božjoj jednog velikog fratra, fra Rufina Šilića. Božja je providnost htjela da se danas čujem sa jednim svećenikom koji je osobno poznavao fra Rufina. I kad je čuo da ću imati emisiju iz knjiga njegovih propovjedi, gdje govori o Mariji, o zazivima iz litanija, rekao je u Zagrebu da je fra Duda pokojni govorio kada fra Rufin Šilić dođe u samostan, da tada u samostanu bude svetkovina. Kakav je to fratar bio, moći ćete čuti danas u emisiji kroz njegove propovjedi o litanijskim zazivima. Danas ćemo raditi iz mjeseca svibnja, pošto smo u svibnju. Ostanite na valovima Radio Marije. Počinje emisija Kraljice šalje nas od srca do srca. Zvijezdo jutarnja. Pjesnici kažu da i danas ima ostataka iz raja zemaljskog, to jest ima prirode koju nije uspio okužiti zmijin dah, niti pokvariti istočni grijeh. Cvijeće, zvijezde i dječje oči.
tako kažu pjesnici. Pjesnice koje su ispjevali divnu pjesmu Gospenih litanija, čini se da su bili istoga mišljenja jer su našoj nebeskoj majci dali najljepše iz carstva zvijezda, zvijezdo jutarnja, iz carstva cvijeća, ružo tajstvena, a iz carstva dječjih očiju, jer to znači onih 12 zaziva majko. Međutim, osim ljepote u tim zazivima ima i duboki vjernički sadržaj. Danas ćemo razmatrati zaziv zvijezdo jutarnja. To je zvijezda Danica, zovu je u knjigama Venera. Prethodi suncu, ona je bila simbol hrvatskih preporoditelja i same ropstva, neznanja, nesvijesti osjećali su se pozvani da najave oslobođenje Hrvatske. Zato su svoje novine nazvali Danicom. Zato su svoj pokret stavili pod simbol Danice. Mnoge bolnice stavljaju svoju ustanovu pod simbol Danice. Ona se pojavi nekoliko sati prije sunca. S njom se pojavljuje rumenilo zore. Bolesnici odahnu, noć su prošli, proživjeli. Zamislite, dragi slušatelji Radio Marije, kako je bilo onim oboljelim od korone u bolnici, čekajući jutro i novi dan. U tami neznanja i u tami grijeha čeznuli su za spasiteljem. Odjednom se pojavila ona, nije bila sunce, ali njezina je ljepota odsijavala sunčanom ljepotom. Dočekao ju je Zaharija i zapjevao zahvalnicu Bogu što je već spremio preteču. Dočekao ju je Šimun i zapjevao pjesmu radosnicu. Dočekala ju je proročica Ana. Ono što je bila cijelom čovječanstvu, to je danas svakom pojedinom čovjeku koji se nalazi u tami neznanja ili u tami grijeha. Ona je utjeha bolesnog i grešnog čovjeka. Marija i zvijezde. U otkrivenju svetog Ivana upisuje se Marija kao odjevena suncem, a mjesec pod njezinim nogama oko glave joj 12 zvijezda. Krist je nazvan suncem, ona je Marija zvijezda, zora koja mu prethodi, koja ga najavljuje, koja nam ga dovodi. Marija je u svemu dionica Isusove veličine, ali uvijek prima od njega. Potom je slična mjesecu, a i Danici koja sja svjetlom primljenim od sunca. Ona najavljuje sunce. Ništa joj bolje ne odgovara, veli Neuman. Zvijezda mora. U staro doba nije bilo kompasa, nije se moglo spasiti na moru bez zvijezda, čitamo u dijelima apostolskim. Marija je bila u starom vijeku to, ona je to i danas u Novom Zavjetu, kad se netko nađe u tami neznanja. Stari pogani štovali sunce i mjesec kao božanstvo, kršćani to zabacili. A opet smo postali poklonici svijeća. Zašto? Krist je sunce našeg života, on je svugdje. On je znak prisutnosti Božje. A Marija je bila ona svijeća koja ga je dovela cijelom svijetu. Ona svijeća kraj svetohraništa, kraj krstionice, ona je ono što je Marija kad drži u naručju Isusa. Eto, to ima značiti ono zvijezdo jutarnja. Zato ona ima zazvati one koji su tami krivovjerja. Ona je svijeća koja plane u rukama onoga što ide prema krstionici. Ona je svijeća u rukama pokornika na veliki četvrtak u staro doba,
Ona je svijeća koja čuva stražu kraj svetohraništa, pomaže sačuvati vjeru. Ona je svijeća svećeništvu, ona je svijeća redovništvu, ona je svijeća kršćanstvu. Bio je misionar u vječnom ledu na dalekom sjeveru Kanade. Pošao je s jednim Indijancem u misijski pohod eskimskom naselju daleko 200 km, kaže jedna priča. Nigdje nije bilo naselja. Odjednom oluja i vijavica. Izgubili se, zalutali. Pozvao je Indijanca da se mole Gospi od Beaurainga, pa rekli se da to nismo dužni vjerovati, ali sad smo u nevolji, pokušajmo. Molili su, odjednom se razvidi, ugledali su brdo u daljini, Indijanac je bio već siguran za put, opet vijavica. Čudo je bilo očito, pa zašto ste rekli da nismo dužni vjerovati? Nije od Boga zapovjeđeno, ali nam je sada zapovjeđeno. Marija je tu bila zvijezda sjevernjača, ali u životu se to ponavlja stotine i tisuća puta. Zvijezda Danica ide pred suncem, isto tako i pobožnost Mariji ide pred obraćenjem i nalaženjem puta iz tame grijeha, iz tame neznanja, iz tame praznovjerja. Papini se obrati u crkvi Gospe, Papini se obrati u crkvi Gospe od pomoći u Veneciji. Molitva. Da sja u našim dušama i čuva našu vjeru. Da sja u tami onima koji su izgubili svjetlo vjere. Da sja tamo gdje je tama grijeha. Da bolesnicima bude zvijezda jutarnja, da onima u olujama bude zvijezda sjevernjača, da umirućima bude smrtna svijeća. Dragi slušatelji, slijedi jedan glazbeni broj, a nakon broja možete zvati 036-312-400. Ostanite i dalje u emisiji Kraljice šalje nas od srca do srca.
duše sveti, napoj srce povjerenje, gdje god zoveš daj da krenem, po morima da hodam. Ti me vodi gdje su najveće dubine, diži vjeru u visine, znam da spasim te nje. Dragi slušatelji Radio Marije, nazad smo u studiju. 036 312 400, ako netko želi. Evo, već imamo jedan poziv. Halo? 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 Vas da Isuse Marija. Današnje emisije što ste rekli, što, o čemu ćete govoriti. Ja slažem se s vama ovako. Odavno je, sam ja znala da je ukras, ja sam znala reći ukras zemlje, znači to što vidimo. Dobro. Je cvijeće, djeca, cvijeće i, djeca, cvijeće i ptice. Eto, vi ste rekli zvijezde, jako se slažem. Prije svega, ja radim sa djecom, to bolesnom, kao i vi u školi radite. Tako da se mi lako možemo naći. Isto nam je u životu i opredjeljenje i sve ostalo. Tako je. Bogu hvala. I evo, i meni je drago nakon dva mjeseca ponovo se vratiti u studio i da nastaviti onaj, evo. Samo nastaviti. Ovo, nemojte se umoriti. Kažem, ali poštivao sam sve odluke civilnih vlasti, normalno. Jer živim u Ljubuškom, pa je i Ljubuški bio odvojen od Mostara, županije. Ja sam, tako da, znam, evo ga, tako da, da mi je, evo, i drago mi je da ste se vi baš javili. Evo, pa, ko će drugi, meni je to, ja nisam glumac, ja iskreno govorim, svakako sam u životu bila, samo nisam laživa. I to mi je najdraže u životu. Tako je. Drago mi je, također, Božji blagoslov, pa evo. Hvala vam. Bog. I samo nastavite. Hvala, s Bogom. Dobro. Dragi slušatelj Radio Marije, naša stalna slušateljica, to mi je baš drago. I ljudi koji rade s djecom, oni ne trebaju ništa govoriti, oni se već prepoznaju, a posebno sa djecom s posebnim potrebama. Najveću radost u školi su mi pružila baš takva djeca. Ona, što mi za njih kažemo, posebna. Najveće dubine, kao što i pjesma malo pre koja je pjevala, sam mogao zaroniti u razgovoru s njima. Moj predmet malo specifičan, predajem tjelesnu i zdravstvenu kulturu. Pa u zadnjem dijelu sata imamo B dio sata gdje djeca mogu imati slobodne aktivnosti, pa bi često s tom djecom na trebinan sjedio, jer oni vole odraditi ono što se mora, što je slobodno, oni više vole iskoristiti za neke druge stvari. Stvarno, dok bi sjedio s njima i razgovarao, baš bi imao osjećaj da ronijen po dnu oceana. Bogu hvala. Hvala Isuse Marija. Hvala Isuse i Marija. Tko zove? Bijelog Brijega. Jadranka. Dobro. Jadranka Pintarić. O, Bog, Jadranka, kako si? Posebno mi je drago čuti vas, Danijele. Vašu emisiju stalno pratim. Bogu hvala pa ste se vratili. Teme su uvijek izuzetne, od srca i uvijek me dotaknu.
ja sam trenutno sa svojom unukom ovdje. Ona radosno pjeva i slavi Boga sa mnom. Bogu hvala. Toliko, samo sam htjela da se javim, da mi je drago da je sve u redu sa vama i emisija da ide dalje. Je, evo danas smo baš se čuli sa glavnim urednikom, kaže može se već dolaziti u studio. Evo, meni je stvarno radost i volim što ste nazvali. I pozdravite unuku i pozdravite i unuka. Ja znam da ima... Svakako, trenutno nije sa svema, trenutno je kod druge bake. Dobro, ništa, drago mi je, čujemo se. Dobro, također. I nek samo emisija nastavlji. Također, ovak. Također, Božji blagoslov. Božji blagoslov, također. Marija kao škrinja zavjetna. Nekad se zamjenjuje, mnogi misle da mi tim Mariju nazivamo nojnom lađom. Ne, misli se na onu škrinju koju je Mojsije napravio prema Božjoj zapovjedi. Čitamo u drugoj Mojsijevoj da je u svetom šatoru bio dio koji se zvao svetište, a u tom svetištu opet posebni kovčeg, sav od zlata. Na njemu šekina, to jest Božje prijestolje, u njemu ploče Božjih zapovjedi, u njemu sveta mana koja se čuvala, u njemu još i Aronov štap koji je prozelenio. Mojsiju je Bog obećao da će tu biti njegovo prijestolje, da će odatle ravnati Izraelom, pomagati mu u svim njegovim ratovima, braniti ga od svih neprijatelja. Odatle ću ti sve saopćiti što imam narediti sinovima Izraelovim, kaže Jahve. U istinu, tako i bilo. Kad su prelazili Jordan, pred tom škrinjom zavjeta razdijelile su se vode i oni su prešli po suhu. Kad su osvajali Jerihon, to im je bilo jedino oružje pred kojim su se zidine srušile. Prije svakog rata tu su dolazili Izraelci, prenosili žrtve. Poslije svake pobjede tu su dolazili i zahvaljivali. Tu su se prikazivale žrtve pomirnice jedanput godišnje. S pomoću te žrtve čistili su se od grijeha. Tu su se i ogriješili kad su zanemarili škrinju. Kažnjavao ih je Bog porazima, bolestima, a i izgubljenim ratovima. U drugoj knjizi Makabejskoj pripovjeda sveti pisac kako je prigodom razrušenja Jeruzalema i hrama prorok Jeremija sačuvao svetu škrinju. I prigodom gradnje drugog hrama opet su je našli. Marija, škrina Novog Zavjeta. U poslanici Židovima sveto pismo opisuje da je preostao stari zavjet, da je prestao stari zavjet, prestale stare žrtve, nestalo starog hrama, nestalo starog svećeništva, nestalo i stare škrinje zavjetne. Sve je novo. Novi zavjet, krv Isusova i otkupljenje na križu. Nove žrtve, sveta misa, novi Jeruzalem, nebo i sveta crkva, novi hram, prijestolje Oca Nebeskog Isusa sa svojim ranama s njegove desne, a na zemlji naše crkve i oltari na kojima je prijestolje Božje. Novo svećeništvo, Isus kao vrhovni svećenik, ali koji je jednom prikazao svoju krv i sada je stalno prikazio na oltaru, koji nije morao umrijeti ni moliti za oproštenje svojih grijeha. Nova škrinja zavjetna, Marija. Ona je sve od zlata Božje milosti, jer je milosti puna, jer je bezgriješna. Nikada i nigdje ni sekunde nije bilo na njoj ništa što ne bi bilo zlato čiste Božje svetosti i milosti. Ona je prijestolje Božje u našoj crkvi.
U navještenju sišao je Duh Sveti na nju i postala je prijestolje Duha Svetog. U Betlehemu držala je na krilu Sina Božijega i postala je prijestolje Božije. Na Kalvari je držala na svom krilu mrtvo tijelo našeg Spasitelja i Otkupitelja i tako je postala prijestolje otkupiteljske krvi Božije. Danas je s desnu svog Sina, kraljica neba i zemlje, ona je prijestolje preko kojega Božja uprava vlada svijetom i kršćanstvom. Ona je čuvarica evanđelskog zakona kao što je stara škrinja bila čuvarica ploča 10 zapovjedi. Sveto evanđelje dva puta napominje da je Marija sve ove riječi čuvala u svom srcu. Ona je našeg jedinog učitelja, spasitelja Isusa, vodila za ruku i učila ga koračati svijetom. Ona je njegova učiteljica bila. Ona je bila učiteljica apostolima, učiteljica evanđelistima, jer oni su se okupljali oko Marije, majke Isusove. Ona je to ostala uvijek. Što je pobožna majka u svojoj kući, to je ona koja se brine da se ne propusti molitva, da se čuva obraz, da se čuva Božji zakon, to je Marija u kršćanstvu. Prva njezna riječ ljudima bila je: sve što vam Isus rekne, učinite. To je njezina prva, ali i vječna riječ i savjet. Ona je škrinja Novog Zavjeta, ona je majka krvi Novog Zavjeta, čuvarica novozavjetnog života, čuvarica novozavjetnog nauka i istine. Marija je škrinja zavjetna i potom što se u njoj čuvala sveta mana, ona hrana koja je padala s neba i hranila gladne Izraelce. Isus je za sebe rekao da je mana Novog Zavjeta. Oci vaši jeli su manu pa su pomrli. Ali kruh koji ću ja dati jest hrana za život vječni. A onda je dodao: tijelo je moje hrana. A Marija je to tijelo rodila, ona ga je 9 mjeseci nosila, ona ga dala svemu u svijetu. Marija je prvo svetohranište kršćanstva, prvi tabernakul, prvi pričasnik, prva pokaznica, i u njoj je mana počivala i onda svijet hranila. A Aronov štap? Ima neka stara legenda da se Marija nije mogla odlučiti da se zaruči, pa su onda mladići stavili štapove i Josipov je ozelenio kao nekoć Aronov. Pa i to što je skrivena u brdu nebo, i to nam sliči na Marijino uznesenje. Ivan u Otkrivenju pripovijeda kako je u nebu vidio škrinju zavjetnu. To je u nebeskom hramu skupa s našom majkom i nju je Ivan vidio u nebu. Pa je vječno djevičanstvo Marijino oslikano je u škrinji. U svetište je smio samo veliki svećenik jedanput godišnje stupiti da prinese žrtvu pomirnicu. Samo naš veliki svećenik Isus imao pristup u Marijino svetište. Ona je vječna djevica i majka. Vodič u pustinji. Što je škrinja zavjetna bila Izraelcima? Pitamo se. Bila je vodič u pustinji. 40 godina su lutali, ali nisu pouzdanje izgubili da će prispjeti u obećanu zemlju. Škrinja ih je branila, hranila i vodila, pobjeđivala i sokolila. Bila im je sigurnost Božje ljubavi, Božje vjernosti, Božje svemoći i Božjih obećanja. I Marija je naš vodič u pustinji, najprije sigurno jamstvo da nebo postoji. Zatim jamstvo da je to nebo jer je tamo naša majka. Onda ona je snaga koja nam pomaže pobjeđivati neprijatelje. Ona je snaga koja će Jordan razdijeliti kad budemo prelazili u nebo,
Zato je molimo da nam bude na pomoć u času smrti naše. Ona je snaga koja će neprijateljske kule srušiti. Raduj se, Mario, jer si sva krivovjera ti sama iskorijenila. Ona je jamstvo da nas Bog nije ostavio, niti smo ga mi do kraja izdali. Dok imamo nju, još smo Božiji narod. Abijatar se pobunio protiv Salomona, sve ostale kaznio smrću, a njega oslobodio. Ti si nosio škrinju zavjetnu pred mojim ocem i mi ćemo možda čuti, ti si volio moju majku. Naša molitva. Molimo za ovaj narod koji potpuno sliči na onaj iz pustinje, klanja se zlatnom teletu, buni se protiv Boga, uvijek spreman sa svakom pokvarenicom stupiti u vezu, uvijek misli da će ogladnjeti, ne vjeruje u obećanu zemlju, ne zna moliti, a oko zlatnog teleta bi znao igrati. Molimo, neka nas poštedi od duha klanjanja zlatu, neka nam dadne duha pobožnosti, neka nas poštedi od duha bludnosti, neka nam nasiti duše, neka nam upravi pogled nebeskim željama, neka nas poštedi od igre oko zlatnog teleta. Postajem slijep za sve tvoje tragove. Za svaki put koji mi otkriješ. A sve što sad trebam i što mi nedostaje, tvoja je ruka koja me podiže. Vrati mi vjere u vjeru i nadu u nadanje. Vrati mi osmijeh u radost i ljubav u davanje. Vrati mi snage u korak i mudrost u odluke. Vrati mi suze u oprost i život u življenje. Vrati me. Postajem glup za sve tvoje pozive. Za svaki glas koji mi pošalješ. A sve što sad trebam i što mi je ruka koja me podiže. Vrati mi vjere u vjeru i nadu u nadanje. Vrati mi osmijeh u radost i ljubav u davanje. Vrati mi snage su odluke. Vrati mi suze u oprost i život u življenje. Vrati mi vjere u vjeru i nadu u nadu.
vrati mi osmijeh u radost i ljubav u davanje. Vrati mi snage u korak i mudrost u odluke. Vrati mi suze u oprost i život u življenje. Vrati me. Vrati me. Dragi slušatelji Radio Marije, nastavljamo sa emisijom. Ovih dana u liturgiji čujemo kad Isus govori kako je on vrata ovcama, a Marija vrata nebeska. U litanijama srca Isusova molimo se Isusu: srce Isusovo, kuća Božja i vrata nebeska. U gospinim litanijama nazivljamo Mariju vrata nebeska. Koliko tih vrata onda ima na nebesima? 40 dana nakon uskrsnuća Spasitelj je u svojoj slavi uzašao na nebesa. Sveti naučitelji stalno ponavljaju da je tada trasirao put koji ćemo poslije njega i mi proći, da je otvorio nebo i čeka nas da nas privede Ocu Nebeskom. Isus je dakle naš put, naš ulaz u nebo. Što je onda Marija? Marija vrata spasenja. Marija je ona vrata koja se otvorila da Bog siđe na zemlju. Isto tako i vrata koja će se otvoriti da čovjek uđe u nebo. Zanimljivo je da sami Bog na vratima izgubljenog graja spominje onoga koji će uništiti Sotonu i povratiti izgubljeni raj, koji će ponovno otvoriti vrata raja, ali spominje ga kao sjeme žene koja će zmiji satrti glavu. Zanimljivo je što je Jakov patrijah vidio otvorena nebesa i stubište do neba, niz koje silazi, ali i uzlaze anđeli. To je Kristov križ, rekao jedan tumačitelj. Ali uz Kristov križ opet vidimo onu ženu, njegovu majku, Mariju. Na spasovo svojim uzašašem, Krist je dovršio djelo spasenja, otvorio je vrata raja i zasijao na nebesko prijestolje. Još prije se bio otvorio dušama, ali danas je i tijelo uspjelo ući u raj. Tijelo je Kristovo ključ koji je otvorio ta vrata. Ali i Marijino je tijelo uzneseno. Krist je rekao za sebe da je put. On je opet rekao da je ključ koji jedini može otvoriti i zatvoriti nebo. Rekao je da je vrata kroz koja ulaze ovce u njegovo kraljestvo. Kao što smo rekli, to upravo čitamo ovih dana u liturgiji. Nema spasenja osim po njegovoj krvi, pa ipak imamo puno pravo i Mariju nazvati nebeskim vratima. Nju su nazvali uzorom spasenja jer je zora, vrata kroz koja nam dolazi sunce. Prorok Ezekijel opisuje crkvu kao novi hram. U tom hramu nalaze se vrata kroz koja nitko nije došao niti će doći, jer će kroz nje samo Gospodin Bog doći u hram svoj. To je djevičanska Marija koja je vrata kroz koja je Bog došao na zemlju u svoje kraljestvo. Ne samo svojim tijelom, nego i svojom voljom Marija je ta vrata. Ona je svojim fiat dovela Sina Božjega na zemlju. To je tako trebalo da Bog
na ljutu ranu stavi ljutu travu. Sotona je zaveo Adama i tako doveo grijeh na svijet. Da je Eva stotine grijeha učinila, to bi se ticalo samo nje, pa ipak je Eva početak vrata grijeha. Tako je Bog opet uzeo ženu, gdje je obilovao grijeh, tu je milost bila još obilnija, veli Pavao. Možemo dodati, gdje je žena bila zavodnica, tu je žena bila još silniji vodič do spasenja. U još jednom smislu nju nazivamo vrata raja. Ona je ona mala vrtna vrtašca. Iz života blaženog Karla od Secije zapisano je kako je nešto skrivio, pa ga upravo uveče pred dan oblačenja starješina izbaci kroz samostanska vrata. Ti si obična vucibatina. On i još druga dvojica izišli i vijećali što će učiniti. Čujte, zar niste čitali u evanđelju da treba ući na druga vrata ako nas izbace na jedna? Hajdemo preskočiti u vrt, pa ući kroz kuhinska vrata. Tako učinili. Upravo su braća bila za večerom, oni uđu i vele: mi smo po evanđelju postupili i ušli na druga vrata. Nekako tako i kršćani kušaju. Ne uspiju svojim molitvama, pa kušaju Marijini. Zato porcijunkulski oprost, zato na času smrti naše, zato one slike kako Gospod s pomoću krunice vadi duše iz paklenog ognja. Na zaručničkom ispitu znaš li šta moliti? Ne znam ja, ali zna moja majka. Put u nebo vodi na dva kolosijeka. Sakramentalni život, ex opere operato i molitveni i kreposni život. Nije dosta samo biti dobar, ali nije dosta ni samo primati sakramente. Bog traži naše sudjelovanje na našem spasenju. Bog te je stvorio bez tebe, ali neće te spasiti bez tebe. Ima jedan sakrament koji je na rajskim vratima, pod navodnike, to je posljednja pomast. To je kao neko presađivanje na stablo rajsko, otvaranje nebesa, opremanje, ali uz to treba i naše sudjelovanje. Treba se pokazati dostojan Krista. Naravno, ono sakramentalno se ne dade ničim nadomjestiti, ali Marija je u stanju ono drugo nadoknaditi, dovesti čovjeka do tog sakramenta. Pripovijeda se iz 30-godišnjeg rata, jedna četa naših Hrvata bila je uhvaćena. Ubijali su ih, jedan je junački doviknuo: budite okrutniji od divljih zvijeri, ali mi život ne možete oduzeti dok se ne ispovjedim, jer ja sam cijelog života Mariju molio za tu milost. Protestanti niti trpe ispovjed, niti Mariju. Raskolili su mu glavu, ali tvrda hrvatska glava izdržala. On je sav u krvi, digao se i dovukao se do obližnje crkve gdje je primio sakramente i nakon toga preminuo. Naše molitve. Nikada se ne smijemo šaliti, u kamolu životu provoditi onu dosta mi za vrata u raju. Treba cijelog života nastojati da se što više Bogu približimo. Ima ona evanđelska priča o mudrim i ludim djevicama. One lude su zakasnile, stigli su kad su vrata već bila zatvorena, bez dobrih dijela, to se čovjeku dogodi. Moliti za veliku kršćansku smrt, punu odvažnosti, punu predanosti, ali kao veliko prikazanje za spasenje svijeta. Molit ćemo da nas njezine ruke budu mjesto onih kerubina sa ognjenim mačevima, neka bude takva za sve ljude, a vi
Majke, ne zaboravite da je majčinstvo na vratima pakla i raja, izgubljenoga i ponovno osvojenoga raja.
dragi slušatelji Radio Marije. Još imamo nekih 15 minuta emisije. Marija kao majka divna. Upravo šenštarski pokret je uzeo ovaj zaziv iz litanije za sliku Gospinu koja predstavlja šenštarski pokret. Majka divna. Jedan kantor se pitao i molio da mu duh pokaže koji zaziv u litanijem je najdraži Majici Božjoj. I dobio je odgovor da je to ovaj Majko divna. I dok je on svirao orgulje i svirao litanije, duh ga je natjerao da tri puta ponavlja istu litaniju. I on je tada shvatio i tako je nastao naziv za šenštarsku gospu, kraljicu i pobjednicu, Majka tri puta divna. Tri puta divna u pobožnosti šenštarskoj govori o tri milosti koje nam u dolasku Gospine slike Gospa udjeljiva. To je milost apostolskog djelovanja, milost duhovnog obraćenja i milost duhovnog udomljenja. Milost duhovnog obraćenja, to je ono što svakome treba. Svaki dan se obraćati. Svaki dan padamo, svaki dan se dizati i biti više Božiji. Milost duhovnog udomljenja je to da nas Marija udomi u svoje srce. Mi u šenštarskom pokretu to činimo kroz savez ljubavi. Sklapamo savez ljubavi sa Majkom Triput Divnom i tako nas Marija upisiva u svoje srce i radimo razmjenu srdaca, da mi svoje grešno i jadno ljudsko dajemo Mariji, a da nam Marija da svoje bezgrešno srce. I treća milost apostolskog djelovanja, da nam Majka Triput Divna pokaže što činiti, što raditi i gdje biti njezin apostol. Ja osobno sam otkrio svoje poslanje u šenštarskom pokretu. Jedno od njih je i proviđenje za ovu emisiju, gdje je Gospa, nisam ja nju izabrao, nego ona mene, da budem urednik ove emisije i da mogu svaki tjedan biti na Radio Mariji. U jednoj molitvi, u jednom razmatranju, kaže Marija u srce: bit ćeš moj glas do na kraj zemlje. Tada to nisam razumio, ali sam pustio jer sam znao, ako je to Marija, da će Marija to i pokazati. I evo već, Bogu hvala, tri i pol godine, znači 18.1.2017. sam počeo sa prvom emisijom ovdje u studiju i ovi valovi idu do nakraj zemlje, od srca do srca, kao što kaže ime emisije. Mario, hvala ti. Ti, znači, znaš bolje od mene. Ja nikad sebe nisam vidio na ovakvom nekom mjestu, ali Mario, ti znaš što je u mom srcu i kao što si ti rekla da, ja i danas ponovo govorim svoj da savezu ljubavi koje je sklopio s tobom. Majko divna, što je u Gospelnim litanijama najuzvišenije, što li najsvetije
O tom bi se dalo dugo raspravljati. Ali ima jedan naziv po kojem se Gospine litanije nazivaju barem nekada pohvale Majci Divnoj. Tako je, uistinu to je nabrajanje divota. Jednom su me pitali ljudi zašto ima toliko naziva za Gospu. Majko divna, majko dobrog savjeta, majko prijestolje mudrosti, škrinjo zavjetna. A zapravo je to, kao što kaže ovdje, nabrajanje divota jedne osobe. To su kao kad kažemo mi za neko dijete kako je dobar, poslušan, dobro uči, sluša roditelje, skroman. E ovi nazivi u litanijam su od divote blažene Djevice Marije. Najprije Marije kao majke, pa Marije kao djevice, pa onda slike njezine vrednote i ljepote na zemlji, a na kraju kao da se otvaraju nebesa, da nam se pokaže kao najljepši drago svih korova anđelskih i svetačkih. A zašto joj se ipak samo kao majci daje naziv divna? Ima to svoje značenje, čemu se svijet divi? Pa ćemo malo i svijeta prvo. Najprije ženskoj ljepoti. Kaže, piše se o Marilyn Monroe. Svi režiseri se slažu da je bila glupa kao ponoć. Jedan od njih veli da je tako slabo svaćala da joj se znak za ulazak na pozornicu mora davati 15 sekundi prije. Drugi, Robert Mitchum, njezin glumac partner iz Rijeke bez povratka, čudi se da nije imala ni najelementarnijeg znanja. Svejedno, ljudi joj se dive jer ima pod navodnike grudi od granita. Ljudi se dive rekordima. Svejedno što su glupi ti rekordi. Glavno je da su rekordi. Ljudi se dive vještinama. Na nogometnoj utakmici bude jedne nedjelje 55.000 gledatelja, a na filozofskom kongresu 55 ljudi. Ali kad sve to saberemo, kad 99% izdvojimo jer otpada na glupost, onda ostane kao vječna vrijednost. Čovjek je uvijek spreman diviti se nad čovjeku i svuda gdje misli da je otkrio nad čovjeka, on je spreman pasti i pokloniti mu se. Čovjek se u Marilyn, Bridget i sličnima divi nad ženi. Zato imamo pravo reći da je Marija čežnja ljudskih srdaca, da su ljudi zalutali pa ne mogu da dadnu pravi pravac svom nagonu. Ali iza svih ovih divljenja raznih zvijezdama zapravo krije se vapaj ljudske duše da se divi Majci Divnoj. Majka kojoj se divimo. Kao da kršćanin pred Mariju ne može stupiti mirne duše. Sve što kršćanske usne pred njom izgovaraju je pozdrav, zaziv, neko divljenje, neko zanosno šaputanje. Zdravo kraljice, živote, slasti, ufanje naše zdravo. Pa ove Gospine litanije, pa zdravo Mario, milosti puna, blagoslovljena, kraljice neba raduj se po tvoju obranu. Gospojo naša posrednice, naša zagovornice naša, zdravo zvijezdo mora. Čovjek se nehotice sjeti one priče kad su djeca pošla do kralja da ga mole za svoje očeve. Ali pred kraljem djeca zaboraviše sve. Samo se zagledali u nakite. Što je djeco, što ste došli? Lijepih u tebe nakita, kažu djeca. Nekako i kršćanin tako sa udivljenjem stane pred ljepotom Majke Božije
i kao da zaboravlja na sve, samo se divi njezinoj uzvišenosti. U istinu, ona je takva da joj se mora diviti, da joj moramo svoje udivljenje izraziti. Veli neka stara legenda da je učeni Dionizije Areopagita, atenski filozof kojeg je Pavao obratio, susreo Mariju. Misleći da je božanstvo, htio je pasti na koljena kao pred Bogom, ali onda se kao kršćanin sjetio da je on stvor, da je ona stvor, ne Bog, uzdržao se od toga. Ima u katoličkoj filozofiji tvrdnja da je duša prisutna u tijelu od prvog časa začeća, premda tijelo još nije razvijeno da bi mogao poslušiti razumu i volji kao oruđe. Zato je onda duša prisutna. Odgovaraju filozofi da bi sebi izgradili oruđe mišljenja, htijenja i djelovanja. Cijelo se tijelo razvija i poprima oblik zbog djelovanja duše. Znači, Marijina je vanjština izrađena djelovanjem njezine svete, bezgrešne, Boga pune duše. Izgradila ju je da bi napravila dostojan i prikladan stan i izraz za tu dušu, punu Boga, punu svetosti, punu milosti. I da bi od toga tijela bilo napravljeno tijelo Sina Božijega, Božije tijelo, otkupiteljsko tijelo. Ako Isusovo tijelo, jer je božansko tijelo, moralo imati na sebi sve savršenosti, sve ljepote, sve divote i krasote, onda je Marijino tijelo moralo imati sve ljudske savršenosti. Poslije Isusa Krista, najljepši stvor Božji. Pa ipak nikada nije bila izložena napastima tjelesnosti. Nikada pokvareno čovječanstvo nije prema njoj upiralo pogled pun požude. Jasno je to. Nije u prvim ljudima, nije prisutnost budila grešnih želja. Samo tijelo koje nije bezgrešno može navoditi na grijeh. Blagoslovljena među ženama. U Židova je žena bila nešto, a ne netko. Muž i žena brojili su se kao jedan čovjek. U većini divljih naroda bilo je tako, u većini starih kulturnih naroda. Grci su ženu silili da radi jer je bilo sramota da za muža raditi fizičke poslove. Rimljani štoviše i kato prodavali su ženu. Egipćani su zakovali ženu, a Indijanci. Ne postoji ni trag u cijeloj našoj evropskoj predpovijesti i povijesti prije kršćanstva da je žena bila dostojna čašćenja. A onda se Marija pojavila. Pozdravljena je, blagoslovljena ti među ženama, a potom su sve žene po njoj primile blagoslov. Kako je to kršćanstvo ostvarilo? Najprije Kristov nauk izražen, nema više razlike između muška i ženska, ima samo jedno novo stvorenje, jedno dijete Božije. Muževima budite poslušna, vi muževi ljubite ih kao i Krist crkvu, to jest morate za njih dati život. A stavio je pred oči svih Mariju i ona je bila kršćanski dokaz uzvišenosti žene jer je postala majkom Božijom, uzvišenosti majke jer je postala sudionicom u dijelu spasenja, uzvišenosti djevice ili djevičanstvo otvorila nebesima. Dragi slušatelji Radio Marije, radost mi je bila biti opet danas s vama ovdje u studiju, jer ovo je bila još jedna emisija Kraljice šalji nas od srca do srca. Nadam se da neće biti opet prekida i da se vidimo u sljedeću srijedu u isto vrijeme u 13:30. Mir vam i dobro.